problem našeg stožera, njegovih odluka i otklanjanja odgovornosti u našem društvu. Konkretno radilo se o pitanju ugostiteljskih odbora za kojih su donesene neke, po našem mišljenju, neracionalne i nebulozne mjere, što još jednom pokazuje neko traženje solomonskog rješenja u kojem će se odgovornost prebaciti na druge. Jer ugostiteljski objekti ili rade ili ne rade. Dakle, ako je epidemiološka situacija takva, onda nek proglase lockdown da su zatvoreni, a ako ih puštaju da budu otvoreni, onda neka se tu nađu racionalne mjere koje će doista pridonijeti zaštiti građana u ovoj situaciji pandemije, ali s druge strane i omogućiti poslovanje. Slične stvari svjedočimo i na primjeru škola. Ako je, ponavljam, epidemiološka situacija toliko ozbiljna, neka se škole prebace na online način rada, a ako nije, legitimno se upitati zašto djeca u razredu moraju nositi maske kad su onako u bliskom fizičkom kontaktu bez maski i prije i poslije škole, a i tokom samog sata, ili kako odgovoriti na pitanje djetetu u jednoj županiji zašto ono mora nositi masku, a njena rodica ili rođak u drugom gradu, u drugoj županiji gdje je isti broj oboljelih nema. Danilo rekao, zapravo pitanje odgovornosti i prebacivanja odgovornosti je zapravo ono o čemu mi već svi slušamo danima. Obzirom da je zahuktali COVID u zadnje vrijeme preuzeo zapravo prvo mjesto u medijima i ništa nije važnije od broja na dnevnoj bazi zaraženih, vidimo koliko su sve ove afere kojima smo svjedočili proteklih dana zapravo nemoćne i već pomalo izlizanje. Trajanje informiranja o njima trajalo je kao vrijeme inkubacije samog COVID-a. Ukoliko se osvrnemo na stožer, vidjet ćemo kako je ista stvar sa stavovima o COVID-u, mjerama, maskama i da ne nabrajam dalje. Ponovno svjedočimo zapravo jednom obliku svojevrsnog divljanja i teturanja stožera koji ne zna što napraviti, pa donosi mjere čija je logičnost nelogična kako u učinku mjera, tako i u tajmingu samog donošenja istih. Vrlo konkretan i jasan. Radi pandemije koju imamo i radi čudnih odluka stožera, prvenstveno sada usmjerava fokus na ministra Fuchsa, na tisuće djece u Hrvatskoj ne može se baviti sportom. Tisuće djece u Hrvatskoj oduzeto im je pravo na sport, na rekreaciju i na bavljenje sportom. Ako znate da je Republika Hrvatska na samom začelju po ulaganju u sport iz proračunskih sredstava, mi smo jedina država koja ulaže samo 0,2% iz proračuna u sport i rekreaciju, a da budem skroz plastičan, jedna Mađarska ulaže 150 eura po građaninu, Hrvatska ulaže 13 eura. Oporba je tu ne samo da kritizira, nego kao što vi svi znate, ono što nam nedostaje, da predlaže i moguća rješenja ili barem smjer u kojem bi se ta rješenja mogla kretati, imajući u vidu zahtjevnost ove situacije. U tom smislu, prvo što je potrebno pojasniti je da kada govorimo o nelogičnostima, to ima konkretan predznak. Naime, što je nelogično? Vi ne možete donositi mjere za rad kafića u državi Hrvatskoj, a da prethodno niste odredili ono što je nužno da biste uopće implementirali bilo kakve mjere, a to je različite razine stupnjeva opasnosti od epidemije, različite razine rizika, kao što su činile ostale europske zemlje, a onda se tim razinama rizika prilagođavaju epidemijske mjere. Dakle, mi smo ovdje ponovo pogriješili. Prvo smo donijeli nekakve mjere za neke konkretne objekte, ovdje govorimo o kafićima, a nakon toga ćemo tek donijeti mjere po kojima se te mjere trebaju donijeti. Kako bi stvar trebala izgledati, a da to bude opravdano? Prvo ću podsjetiti da smo sličnu situaciju imali i sa školama. Dakle, prvo su donesene univerzalne mjere o nošenju maski, bez ikakvog epidemijskog konkretnog opravdanja zašto se one implementiraju. Onda su isto bez ikakvog konkretnog, kad kažem konkretno govorim o brojkama opravdanja, one ukinute u pojedinim županijama, odnosno ostavljene u nadležnost stožerima u pojedinim županijama.